presuda u tvrtci Reč iz Vodica, tu su dva glavna aktera, gospodin Ranija koji je zastupao slučaj i gospodin Latin, o kome je reč, pa ću ja prvo reći gospodinu Ranije i poslije toga gospodinu Latinu da vam stavi obasne o čemu se radi. Preuzeo prije nekoliko dana zastupanje dijela radnika Vodičke, poznate Vodičke gradske tvrtke Reč, preciznije ja u ime Novog sindikata sam preuzeo zastupanje gospodina Ivice Latina koji je tu nazvačan i još jednog radnika. Dakle, preuzeli smo zastupanje, inače pet ljudi je ukupno u pitanju, još je tu i Ante Sladoljev. Naime, zbog čega vas želimo informirati o ovome? Ovdje je riječ o još jednoj crnoj, zaista crnoj točci hrvatskog pravosuđa, koji inače je bremenito brojnim problemima. Naime, prije 7 godina je pokrenut radni spor, upravo gospodin Latin koji je ovdje, Ivica Latin i ostali, za isplatu naknada prekovremenog noćnog rada, rada blagdanom, nedjeljom, i to je presuda je donijeta prije 3 godine na Općinskom sudu u Šibeniku. Inače, da pohvalim Općinski sud u Šibeniku iz svog iskustva, zaista sud je vrlo profesionalan, sud u Šibeniku uopće korektan, neovisan kakav mora biti u Hrvatskoj uzor. Međutim, žalba tužene tvrtke Leć iz Vodica je išla i došla je na Županijski sud u Rijeci. Jedan odvjetnički ured je zastupao ove radnike, međutim, oni su nedavno otkazali punomoć iz neobjašnjivih razloga, a i čak i prije toga već je gospodin Latin i jedan njegov kolega Ante Sladoljev su upunomoćili novi sindikat da ih zastupa. I urgirali smo kod Županijskog suda, ja osobno i kolega Latin, kao tužitelj, u više navrata pisali dopise urgencije i tek nakon naših urgencija je sud u Rijeci županijski prije dva mjeseca donio odluku i tu ukinu da se ponovno vraća predmet na sud u Šibeniku, općinski sud, iz ponovo neobjašnjivih razloga. Dakle, očito je ovdje riječ o tome po nama, da je ovdje očito politika, i to visoka politika, umiješala prste, ko, mi sumnjamo ko bi to moglo biti, i sad se postavlja pitanje što je cilj toga da je ovo neko stopirao 3 godine, što time dobiva. Ostaje nejasno, da li neko misle da će ovo ući u zastaru možda nakon 10 godina slično, može biti svašta, spekulacije su velike, ali ono što je sigurno u nastavku postupka tražimo transparentan, pravičan, brz, pošten postupak, ono što traži Europska unija od nas, nažalost, zbog ovakvih postupaka je Hrvatska u rangu Rumunjske, Srbije, Crne Gore, Bugarske, na dnu europske ljestvice u svezi pravosuđa, zbog ovakvih postupaka. Većina sudaca u Hrvatskoj je poštena, stručna, većina, korektna, pravična, ali ovakve, ali dio sudaca nije na nivou. Dobar dan, ja sam Ivica Latin, vozača specijalna komunalna vozila iz tvrtke, gradske tvrtke Leć iz Vodica. Inače, pa tvrtke je od 1989. godine i jedan sam najsadanđuji i stažem u tvrtci. Sodu spomenuo da sam dragovorac i hrvatski hranitelj. Ja bih vam nešto rekao prije nego što dođem na ovo što je bilo u sudu u Rijeci, koje nešto je zaboravio reći gospodin Goranija, pa mi je rekao, evo tako, ja pročitao nešto da ne zaboravim. Pa iako tako, kao je Zakon o radu Republike Hrvatske, iako tako piše u pravilniku rada naše tvrtke Leć, poslodavac nije poštovao ni jedno ni drugo, te nikad nije plaćao radnicima noćni rad, prekovremeni rad i sve što nalaže Zakon Republike Hrvatske i naše pravilniku rada. Upravo zbog toga, kao sindikalni povjerenik tvrtke, sam otišao kod direktora, te tražio je uz kolektivni ugovor da se počne plaćati sve to. Bivam odmah odbijen. Nakon toga tražim istoga trena primanje kod gradonačelnice grada Vodica, koja je gradska tvrtka, to. I tamo bivam odbijen uz napomenu, napomenu da ako nećete vi raditi, ima ko će raditi drugi. S obzirom da sam već evo 36 godina, 35 godina u tvrtki, pratići cilja život u jednu koliku, da bio sam jako ljudi zbog takvog odnosa, te sam odlučio sa još nekoliko hrabrih kolega i tjerati to do kraja. Nakon toga smo angažirali odvjetnički ured u Splita, predajemo sve dokumentacije i dokazne materijale koje posjedujemo. To je svaki od naših 10 platnih lista za period od 2011. do 2016. godine, te je za proteklih 5 godina, te pokrećemo tužbu zbog kršenja i nepoštivanja zakona Republike Hrvatske, to je neisplate noćnih prekovremenih sati kao rad da se potom nedjeljom. Sve to lijepo piše, na dobro se vidi na novim platnim listama, na starim platnim listama ništa nije bilo. Ako je poslodavac smatrao da do tada nije kršio zakon, zašto nije nastavio sa istim radom, to je neplaćenje. Nakon 3 godine rasprave, Općinski sud u Šibeniku 22.1.2020. donosi nepravomoćnu presudu u našu politiku se nalaže tuženiku Leć da isplati tužitelju kod prethodne odluke određeni iznos, te je tuženik dužan nadoknaditi praktički parnični trošak.
moram napomenuti da dva mjeseca poslije toga, znači u trećom mjesecu, prvom je bila presuda, dobijam na kućnu adresu plavu kuvertu gdje mi se prijeti, gdje mi direktor prijeti otkazom ugovora o radu. U smislu da nisam htio izvršiti neki zadatak. Šta naprosto nije istina, to me šokiralo i hvala gospodinu Novom sindikatu, gospodinu Rani i Tomislavu Kišu, tajniku koje sam nazvao i koji su odmah zvali gradonačelnika grada Vodica da vidu šta je s tim, inače stvarno šokirane tako kuvert. Nakon toga, 11.5.2020. godine, tuženik Leć ulaže žalbu koja se vodi pred Županijskim sudom u Rijeci. Zadužena sutkinja je Barbara Bosner. Naš odvjetnički ured Splita detaljno odgovara na tu žalbu te je potpuno odbacio kao neosnovan, jer zakonom je propisano da pojedina vrsta sporova među kojima spada i spor u radnom odnosu nalaže hitnost u rješavanju žalbi. Nakon pune 3 godine, maksimalni rok ne dešava se ništa. Naša odvjetnica šalje požurnice i niko ne odgovara na njih. Gospodin Buranija ne samo što je nekoliko puta zvao sudu Rijeci, već je nekoliko puta bio i pozvan suda. Tako je dobio poziv suda u srijedu ujutro 12.07. Sad zamislite ovo. Te mi odmah javio da je sud upravo malo prije dobio najnoviji zahtjev za suđenje u razumnom roku, te mi je ponovno rečeno da će do kraja tjedna sutkinje Barbara Bosner saznati Rijeci te donijeti rješenje. Kao i mnogo puta prije, tako i tokom podneva istoga dana, 12.07. sjedam za kompjuter, ulazim u EU građani i sudske spise i ostajem šokiran. Vidim, piše sjednica vijeća održana 4.5.2023. i ukinuta prvostupanjska presuda i predmet je vraćen na ponovno suđenje. Iako, odmah nazivam gospodina Uraniju te i nazivam i svoju odvjetnicu, kako je to moguće? Šaljem mail odvjetničkom uredu u Splitu našu odvjetnicu koja ostaje frapinovna i je vrlo često ulazila u predmet i nikakvog rješenja ne to bilo. Ako je bilo rješeno 4.5. kao što oni kažu, kako to za 2,5 mjeseca nismo primili rješenje od iako je zakonski rok 8 dana da se dostavi u sudskom procesu to. Tako da, to je bilo to. Uglavnom, kao što je reka gospodin Uranija, tražimo iz Vijeća suda u Rijeci, bez obzira kakva bude prvostupanjska ponovno rješenje suda u Šibeniku, bez obzira bude li prepotvrdio našu žalbu, on se ima pravo, potvrdio našu prvu prvostupanjsku presudu, tuženik se ima pravo opet žali. Da nije bilo razloga za ukinuće odluke, i to nakon 3 godine i 2 mjeseca. Dakle, sve je bilo jasno, postoji dokaze da su radnici radili na čelu sa gospodinom Latinom Divicom noćni prekovremeni rad, da su ostvarili pravo na rad nedjeljom, naknadno za rad nedjeljom, blagdanom i tako dalje. Dakle, evidentni dokazi postoje, vještačenje je savršeno odrađeno. Dakle, nije ništa sporno, a sud vraća na ponovni postupak da vještak još nešto ponovo vještači, dakle, potpuno bespotrebno. Dakle, M se radilo u dugotrajnom postupku, 3 godine, 2 mjeseca, preko svih razrednih zakonskih rokova, bespotrebno vraćaju na ponovni postupak, to upućuje na sumnje ne samo nezakonito postupanje, nego u povredu sudačke dužnosti, pa i neke gore stvari. Ali o tome će pravorijek reći mjerodavne državne institucije, Državno sudbeno vijeće, Vrhovni sud, Ministarstvo pravosuđa, ali možda i neke druge institucije. Jer ovo je nedopustivo što se radi. Radni spor mora se voditi kratko, brzo, efikasno, u zakonskim rokovima i pošteno. To je ono, samo ono što tražimo, ništa više, ali ništa ni manje. Znači, pošten postupak, transparentan, zakonit, i to ćemo sad tražiti u nastavku postupka, nakon što smo nedavno preuzeli zastupanje ispred novog sindikata, kolega Latina, gospoda Sadoljeva, njih dvojicu, a vidite i ove ostale. Dakle, idemo dalje i uvjereni smo da ćemo na kraju uspjeti, ali ovakve stvari se više ne bi smjele u Hrvatskoj ponavljati, jer to baca ljagu na hrvatskom pravosuđu. Baca ljagu i to se ne smije događati. Evo, to bi imam zaključiti.